Poštovani gledatelji, ljubitelji sporta, dobru večer vam želim iz našeg studija. Upravo je počelo novo izdanje Niskog starta. Na početku evo što u njemu donosimo. Zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta odgođene 4 utakmice 23. kola Max TV prve Hrvatske nogometne lige, među njima i Vinkovački dvoboj Cibalije i Rudeša. Zakazan je i novi termin odigravanja derbija Začelja. Utakmica će se odigrati dana 6.3.2018. u 15 sati. Sredinom prošloga tjedna nadzorni odbor Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija prihvatio ostavku Tome Bobeka na dužnost predsjednika uprave. Početkom ovoga tjedna gost Niskog starta je Josip Kuterovac, novi Cibalin čelnik. U sportskom koktelu donosimo pregled sportskih aktualnosti iz protekloga tjedna. Govorimo o rukometu, odbojci, košarci, tekvondou i streljaštvu. Dakle, ništa od jučerašnjeg derbija Začelja Max TV prve Hrvatske nogometne lige i spriječio mu se smrznuti vinkovački teren, zbog kojeg je utakmica otkazana za 6. ožujka. Odgođene su još 3 utakmice, a više o svemu u sljedećih 5 minuta. Odigrana je samo poljudska utakmica između Hajduka i Slavena Belupa, za domaće bolje da nije, dok su preostale 4 odgođene, između ostalih i vinkovački derbi Začelja između Cibalije i Rudeša. Evo kratke kronologije i jezgrovitog obrazloženja odgode. U 12 sati i 52 minute sve službene osobe i predstavnici klubova izašli su na teren, kojim prilikom je utvrđeno da je teren za igru u većem dijelu zaleđen, odnosno zamrznut, te da ne postoji uvjeti za odigravanje današnje utakmice zbog sigurnosti i zdravlja svih kako službenih osoba, tako i igrača utakmice. Obzirom da očekujemo u narednim danima novo pogoršanje vremena, odnosno snježne oborine i vrlo niske temperature, utakmica će se odigrati dana 6.3.2018. u 15 sati uz dogovor oba dva kluba i uz suglasnost povjerenika za natjecanje. Vizualni dojam očito vara? Pa da, kada pogledamo odavde, on je travnat, nije baš ravan, međutim pregledom se ustanovljeno da je pogotovo u 16 metara i oko centra teren baš u potpunosti zaleđen i nije pogodan za igru. Možda ne bismo trebali postavljati hipotetska pitanja, ali čisto da razjasnimo za neke buduće situacije. Tko se sve mora usuglasiti da se utakmica odgodi? Pa u ingerencije suca utakmice i naravno uz dozvolu delegata, odnosno oba dva predstavnika kluba. Sudac je isto rekao da se ne igra, čak i da netko od aktera bio zato da se igra, Sučeva je zadnja ili? Sučeva je zadnja, znači on je meritoran da odluči hoće li se danas utakmica igrati ili neće. U Vinkovcima se nije igralo, a kako smo već čuli, akteri i nesuđeni jučerašnji suparnici nisu imali baš ništa protiv ovakve odluke, smatrajući je ispravnom, zapravo i jedinom razumnom. Da, evo, donesena je odluka svih aktera sudionika, nogometnog kluba Cibalije, delegata, sudaca i nas iz Rudeša, da jednostavno uvjeti koji su trenutno na terenu nisu adekvatni za igru, čak smatramo da je i veliki rizik od ozljeda, što ja mislim najbitnije, i dogovorili smo se da u suglasnosti naravno sa povjerenikom Breznijem da se ide na odgodu utakmice koja bi se po svemu sudeći trebala igrati 6.3. Realno uvjeti ne postoje ovdje, iako teren na izgled, ali samo na izgled se doima kao da je prihvatljiv za igru. Da, dok čovjek ne dođe na njega i ne prošeće, ostavlja dojam da bi se moglo igrati, ali upravo te neravnine koje su sad se stisnule, odnosno već i smrzle na pojedinim dijelovima, su vrlo opasne da kao potencijalne za ozljede igrača. Jednostavno mislim da smo svi skupa se složili da to nikom nije u interesu i mislim da smo donijeli svi skupa jednu dobru odluku. Čini se da odgoda ipak malo više odgovara domaćinu koji je nekako u silaznoj putanji za razliku od Rudeša koji je vruć na početku proljetnog nastavka. Ma dobro, ja mislim da, kao što sam rekao, i nama odgovara apsolutno, jer ovo nisu normalni uvjeti za igru i tu sad uopće nije bitno ko je možda trenutno malo bolje krenuo ili nije u prvenstvo, jer s ovim bi spomeni svi izgubili. Možda bi na kraju dobila Cibalija, možda Rudeš jednu utakmicu, ali pitanje šta bi dugoročno izgubili sa aspekta igrača jedni i drugi, ja mislim da je to najvažnije. Tako da apsolutno smatram da s ovom odlukom profitiramo jedni i drugi, niko nije izgubio ni manje ni više. Kako su odluku o odgodi utakmice prihvatili u vinkovačkom taboru? Pa dobro, s obzirom na uvjete stvarno koji jesu, smatram da je to bilo jedino rješenje danas, s obzirom da apsolutno ta utakmica ne bi imala smisla bez obzira da li bi mi nju pobijedili ili ne.
sigurno da tu opet ide, išlo bi se jedan rizik po pitanju igrača da se ne bi neko povrijedio, što bi onda sigurno utjecalo na daljnji tijek prvenstva, tako da smatram da je ova odluka po meni najpoštenija što se tiče današnje utakmice. Odgoda za dan ili dva ne bi baš ništa donijela? Pa ne bi sigurno, kad najavljuju još ne znam koliko dana minus, evo recimo jučer smo mi odradili normalan trening, bilo je malo blato, ali nije bilo smrznulo, moglo se raditi, očekivali smo danas da će biti takav teren, na to smo se pripremali, međutim sigurno da je ovo vrijeme ovaj minus pokazao svoje, jednostavno na nekim dijelovima, na većim dijelovima terena je smrznuto, ima dosta i grba, jer teren nije povaljan, tako da smatram da je to samo opasnost od ozljede. I ništa, okrećemo se Petku i Puli, tamo će uvjeti biti valjda mnogo bolje nego ovdje, a i put prohodan. Pa nadam se, evo, sigurno još jedna za nas jako bitna utakmica. Pokušat ćemo se što bolje pripremiti, koliko budemo mogli, kažem, jer ovih dana, čak do petka najavljuju minus, da li ćemo uspjeti šta trenirati, nadam se da hoćemo i da ćemo se dobro i kvalitetno pripremiti za Istru i da ćemo pokušati dole napraviti sve da se vratimo sa pokojim bodom. Prošloga tjedna inače zabilježena je promjena na vrhu Cibaline upravljačke piramide. Na sjednici nadzornog odbora prošle srijede napokon je prihvaćena ostavka predsjednika uprave Tome Bobeka. Novim čelnikom na istom sastanku imenovan je Josip Kuterovac, kojega pozdravljam u našem studiju. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije. I čestitke na imenovanju. Hvala. Ova obveza je, ova dužnost je čast, kažu svi, ali i velika obveza. Pa evo, moram iskreno reći da me jako puno poznanika i prijatelja zvalo i čestitalo na ovoj zahtjevnoj i časnoj funkciji i puno ih je reklo, jesu li ti to trebalo? Je li vam trebalo? Što vi kažete? Pa ne znam šta da kažem sad u ovom trenutku, obzirom da sam tu gdje jesam i da vjerujem u sebe, naravno vjerujem u ljude koji su mi dali podršku i potporu. Naravno, uz njihovu potporu i pomoć i uz pomoć drugih ljubitelja Cibalije smatram da možemo napraviti bitne iskorake, odnosno ono što je svima nama bitno i što želimo da Cibalija ostane u prvoligaškom društvu i da ono je također što je bitno, riješimo pozitivno licenciranje, tako da imamo preduvjete i za sljedeću sezonu. Idemo za početak možda vas kratko predstaviti, jedan izvadak iz vaše sportske biografije. Bili ste aktivni nogometaš do prije 10 godina, 12, je li tako? Pa moj nogometni put je praktički počeo u Cerni, tamo sam i rođen, počeo sam igrati kao pionir junior 87. godine za seniorsku selekciju. Tad fakultet, školovanje, preselio sam se igrati u Rokovce. Dobrih 12 godina sam se zadržao u Rokovcima gdje mi je izrazito bilo lijepo i stekao sam jako puno prijatelja. I dan danas imamo super odnose, korektne. Vratio se u Cernu jednu polusezonu u Babinoj Gredi, ponovno u Cerni i tamo završio negdje 2005. godine. Tako da, I tamo ste započeli ovu dužnosničku karijeru, ako možemo tako reći. A nisam odmah. 2007. godine sam postao predsjednik škole nogometa u Cerni i tu funkciju sam obnašao do 2009. 2009. sam preuzeo seniorski klub, znači kao predsjednik seniorskog kluba i do 2014. godine. A onda 2014. ste postali predsjednik Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-srijemskog. Tako je. 2014. na sjednici koja je održana u veljači postao sam predsjednik Županijskog nogometnog saveza i sad je praktički ova godina opet izborna, tako da ćemo ući u nove izbore pa ćemo vidjeti ko će obnašati sljedeći tu funkciju. Jeste kandidat? Naravno. Moram pitati, već kad smo kod saveza, imali ste u prosincu skupštinu Županijskog saveza, je li točno da morate sazvati novu? Je, točno je. Mi smo 6. prosinca imali skupštinu Županijskog nogometnog saveza. Održali smo je po principu glas. Na punomoć, jel? Na punomoć, tako je. Iako je u statutu pisalo da je jedan zastupnik, jedan glas. Jednostavno nije bilo moguće. Ni drugi savezi nisu se, iako su statuti svima nama isti, i svi su i drugi savezi
pristupili istom glasovanju. Mi smo jedni od zadnjih koji smo imali Skupštinu Županijskog nogometnog saveza. I očito principu... jedni od rijetkih koji ste imali opoziciju. Jer... Tako ispada, da, tako je. I ovoga, eto, imali smo žalbu središta Vukovar, gdje su oni pisali središnjem uredu za sport da nismo postupali shodno našem statutu. Kao što niste. Kao što nismo, naravno. I ovoga, imali smo inspekciju, sportska inspektorica bila prije možda 15 dana u Španjskom nogometnom savezu. Ja očekujem rješenje svaki dan, nisam ga vidio, ne znam da li je stiglo. Ali znate ovoga, da ćete morati u skupštinu? Da, da, da. Po svemu sudeći, ovoga, bit će nova izborna skupština sa znači, načinom koji je nužan, a to znači od 297 zastupnika treba skupiti kvorum i ovoga... Znači polovicu plus jedan, jel? Tako. E sad, to nije pitanje možda za vas, ali je zanimljivo možda prokomentirati što da su i u ostalim savezima imali tako revnosnu opoziciju. Nemojte. Previše pitanja. Dobro, ušli ste nakon toga i u izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza. To nije zabranjeno. Naravno, imali smo primjere i u povijesti da su predsjednici klubova prvoligaša bili članovi izvršnog odbora, ako se sjetimo pokojnog Anđelka Herjavca, pa Vlade Zeca, pa Vladimira Uljana. Da, apsolutno na osnovu toga sam ušao u izvršni odbor. Evo, sudjelovao sam već na 3 sjednice koje smo održali. Smatram da je izuzetno bitno za naš županijski nogometni savez da imamo svog predstavnika. Ovoga, do sada je to bio naš župan gospodin Božo Galić, sad je od znači 22. prosinca prošle godine, kad je bila izborna skupština za predsjednika HNS-a, kad je potvrđen gospodin Davor Šuker za predsjednika HNS-a, izabran novi izvršni odbor. Evo i sam sam znači, sudionik tog izvršnog odbora i obzirom da je dosta točaka vezano i za prvoligaški nogomet i za razvoj amaterskog nogometa, nužno je bitno imati svog predstavnika izvršnog odbora. Da, mnogi iz vašeg članstva, mnogih koji vjeruju u te teorije zavjere, iz vašeg članstva u izvršnom odboru iščitavaju da će Cibali biti sad lakše ostvariti ovaj prvoligaški ostanak, premda ću ja podsjetiti da je Cibalija svojevremeno imala i dopredsjednika u HNS-u, pa je te godine ispala iz lige. To je samo virtualno, nema to veze, nema s ničim ovoga. Naravno da se... Kao ko je bliže vatri, taj se ogrije. Ne nužno. Postoje pravila. Postoje pravila igre i iz tih pravila se ne može iskakati. Znači, ne može nijedan član izvršnog odbora utjecati na odluke disciplinskih ili, ne znam, natjecateljske komisije ili bilo čega drugog. I tam na bilo koji način pomagati bilo kojem klubu da opstane ili ostvari nekakav svoj uspjeh. Član ste i komisije za ženski nogomet HNS-a? Da, obzirom da je to nova praksa u izvršnom odboru, kako je već u zadnjih nekoliko dana i pokazuje se da neki novi vjetrovi pušu u Hrvatskom nogometnom savezu, jedna od odluka izvršnog odbora je da svi članovi izvršnog odbora budu i predsjednici komisija. Uh-huh. Komisija ima jako puno, mislim da ih ima negdje oko 23-4. Mene je dopala komisija za ženski nogomet i imao sam konstatirajuću sjednicu, održao sam i sad sa članima komisije radim na terenu, ulazimo u strukturu ženskih klubova, radimo na tome da poboljšamo sustav natjecanja i podignemo kvalitetu ženskog nogometa. Imamo još jednog predstavnika iz naše županije u tim HNS-ovim komisijama, to je gospodin Anton Benđušić, da, on je u komisiji za veteranski nogomet. Tako. Međutim, koliko nas cijene ovi u HNS-u ako imamo samo 2 predstavnika u komisijama? Pa moram iskreno priznati da je to relativno malo. Ne relativno, nego jako malo. Ali nismo mi kao županija jedini tako prošli u ovoj cijeloj priči. Moram i sam reći da mi je možda određeno neiskustvo moje u cijeloj toj upravljačkoj strukturi, da je i to možda danak koji plaćamo. Iako ni prethodni mandati nisu bili ništa bolje zastupljeni naši članovi, moramo biti malo drski, malo bezobrazni, moramo malo, da kažem, dobiti na težini i onda ići u smjeru da... Usporedbe radi, samo Osječko-baranjska županija ima predstavnika u čak 16 komisija. Čini mi se da je podatak točan. Ne zamjeram njima što oni imaju toliko puno, ali zamjeram nama, sebi, što imamo tako malo. Vi nemate, vama funkcija zapravo ne nedostaje, imate dosta dužnosti, koliko smo sad uspjeli pobrojati, otprilike kao Tonči Vrdoljak u najboljim danima, a ja vas podsjećam da dan i dalje ima samo 24 sata. Pa već sam postao predmet na neki način kolega kad kažu pa koja god funkcija i uspjet istu. Nije to da sam se ja borio za te funkcije, jednostavno splet multinespretnih okolnosti. I uza sve to Hrvatske vode od toga živite praktički. Da, moram reći da mi to je jedini posao gdje za svoj rad dobivam plaću, od kojih novaca školim obitelj i znači sve što školim djecu i uzdržavam obitelj. Tako da ovo mi je sve usput
i ovoga, moram priznati da mi zaista puno oduzima vremena. Međutim, obzirom da sam cijeli život u nogometu i, ovoga, i tako sam i djecu odgajao, naučio sam i suprugu i obitelj da me nema, a ne samo da me nema, nego mislim da sam uspio u tim stvarima jer ovoga, zaista ja mogu reći da imam krasnu djecu i da kroz nogomet, dva sina mi igraju nogomet, će rukomet i ovoga, nije mi žao. Nije mi žao što sam toliko falio, a oni su naučili neke vrijednosti sporta. Vaš prethodnik Tomo Bobek je nakon točno 232 dana ostao bez goriva. Je li vas njegov primjer možda obeshrabrio? Pa moram priznati da sam ja sa Tomom... Funkcija ova Cibalina dosta troši, zaista. Turbulentna, jako turbulentna i moram priznati da sam ja sa Tomom ovoga dosta komunicirao ovoga, baš kroz ovaj video ovoga, recimo funkcija koju imam i u Županijskom nogometnom savezu i izvršnom odboru. Ovoga, pokušavajući iznaći bilo kakvo rješenje, da li postoji ovoga, na bilo koji način nekakva mogućnost financijskog pomaganja Cibali. Međutim, nažalost, ovoga, sve one instrumente koje su moguće bili su iscrpljeni i tu smo sad gdje smo. Dobro, vi ste na koncu konca do ljeta, čini mi se da je takva odluka bila predsjednik Cibali. Pa dogovor je takav da... Odnosno, obzirom, da, isteka aktualne sezone natjecateljske. Upravo tako. Znači, Tomo je više navrata tražio gradonačelnika da prihvati njegovu ostavku čak iz obiteljskih razloga. Ne, čak to bi zapravo svima trebalo na prvo mjesto biti, jel? Naravno. I mi smo sjeli i dogovorili se da to sad, znači da premostimo ovaj dio, ovaj period, da sezona je praktički bila na vratima, eto, odigralo se prvo kolo, sad protiv Rudeža, drugo koje je odgođeno, i da se završi taj proljetni dio. Da se, obzirom da je igrački kadar složen, da je cijela priča složena, tu sad znači treba praktički financijski servisirati ono što će nam dolazi svaki dan, doslovce svaki dan. Svi bježe iz Cibalije. Direktor Kasić, predsjednik Bobek, tete iz Vešaraja, a vi u kontrasmjeru. Jeste vi mazohisti ili što? Da, tako ispada, ali nisam mazohist, volim sebe, ali daću sve od sebe da pomognem. Kažem, možda je moja uloga u tom segmentu malo olakšavajući, obzirom da niti sam birao igrača, niti sam birao stožer. Imate super alibije, znači. Da, ali neću stati na tome, napravit ću maksimum što bude mogao i na kraju isto tražim da neko kaže da sam ja nešto napravio ili nisam napravio, da iza mene se nešto vidi. Ali mislim da prvenstveno, znači igrački to je posloženo, to dečki će dati odraditi svoj dio priče na terenu, ovdje su sad najvažnije financije. Kad smo kod toga, jeste li uspjeli snimiti inicijalno stanje? Jeste li razmišljali o reviziji možda nažalost, da znate odakle krećete? Nažalost, još nisam stigao, nisam jednostavno mi se poklopilo. Sam u prošlu 5-6 dana bio 3 puta u Zagrebu na putu službeno i nisam se tim bivio. Naravno, revizija svakako uvidu financijsko stanje, pa i uvidu u stanje ugovora, bilo igrača. Stalno ispadaju neki novi, da ne kažem, kostor iz armara, tako da ne znamo na bilo koji način šta će nas dočekati u subotu, nedjelju, ponedjeljak ili idući tjedan. Svako jutro vas dočeka 25.000 kuna novih obveza. Pa da, prvi problem bi bilo, dečki se ne mogu hraniti. Imam brzo zovi vlasnika restorana gdje se hrane i kroz razgovor, čovjek je rekao, nije nikakav problem, ali ja nisam imao komunikaciju, nisam bojio sam se da uopće neću moći naplatiti ni dosadašnje potraživanje. Mislim, je banalna stvar, ali je vrlo bitna za funkcioniranje. Da, ono što znamo i bez revizije je da je situacija komplicirana, međutim ne i bezizlazna. Da je bezizlazna, sigurno ne bi ušao u klub. Ne samo ja, nego vjerojatno bi svi pobjegli za ovog kluba da je bezizlazna situacija. Mislim da je bilo i teža situacija, pogotovo prošla godina, gdje je prošla godina izuzetno zahtjevna bila zbog plaćanja predstečajne nagodbe u dvije tranše, pogotovo ova zadnja od 800.000 kuna i samo tekuće funkcioniranje kluba. Tako da malo smo u nekoj možda boljoj poziciji, samo trebamo stisnuti glavu i odraditi to zajedno. Problema je mnogo, zaista mnogo. Evo sad kad bi vas pitao, a pitam vas koji je najveći? Vaš odgovor je? Financije, definitivno. Ako se tu uspijem, izlaz. Novca nema kao što nema? Novca, ili ga ne zna netko traži? Mislim da novca nema. Nema i ima. Ne znam kako bi to rekao. Svi smo svjesni da ovdje živimo u Vinkovcima, u našoj Slavoniji. Mogu tako slobodno reći da firme koje su puno godinama pomagali Cibali došle su jednostavno razmišljenje da je to bacanje novaca u bunar. A je li? Pa ne bi ja nešto loše rekao svim bivšim mojim prethodnicima, predsjednicima kluba i svi su oni sigurno dali svoj obol radu i razvitku kluba. Ali činjenica je da je možda nekim boljim upravljanjem sa novcem i financijama moglo se stanje stabilizirati i možda
kao što smo rekli u Hrvatskoj, ne znam da smo dotaknuli dno, tako i ovdje, da jedno dotaknemo pa da krenemo gore, pa da znamo. Da se odbacimo. Da se, da više ovako samo lebdimo negdje blizu dna, jel? Vi ste inače po struci? Diplomiran inženjer strojarstva. S ekonomijom? Pa nemam baš puno tu nikakvog nekog znanja, međutim tu sam htio, obzirom da nam to statut dozvoljava, planiram osnovati jednu komisiju gdje bi iz županije, iz grada, iz firme, svoje ili neke druge firme, 3-4 dobra ekonomista zadužio da mi odrade taj financijski dio, da uđu u cijelu problematiku i da dođemo više do tih referenci gdje smo, šta smo. I da kažu smjer i način na koji tu možemo napraviti dalje. Isto bi to napravio u pitanju pravnog dijela, znači da, da izvade sve ugovore iz ormara koji su ovakvi, onaki, štetni, neštetni, ono, da mi daju prijedlog, idemo u tom smjeru, znači ako treba nešto i više sad u startu platiti, idemo to riješiti pa da nas kasnije ne bude omča oko vrata. Grad Vinkovci, većinski vlasnik kluba, to se čini mi se ne čini platformom koja je održiva. Grad Vinkovci zaista daje svoj maksimum. Mislim da u ovom trenutku, ako sam kroz razgovor dobro zapamtio sa gradonačelnikom, kad sam razgovarao 1,5 milijuna godišnje, da je to stvarno jedno veliko opterećenje za grad. A s druge strane, oprostite, to je, čini mi se, samo šestina proračuna klubskog, jel? Da. Recimo da klub, ili petina. Klub troši negdje između 7 i 8 milijuna kuna. Da. I po tome ima najmanji proračun u ligi, jer već interijovi su oči na 10. Da. Pa evo, da. Baš sam došao do jedne informacije ovako i kroz nogomešta pričamo i sa ljudima u izvršnom odboru, ne znam, od Miškovića koji vodi Rijeku, Hajduka i tako dalje. Igrači u Hajduku, jedan igrač u Hajduku ima znači mjesečno više nego cijeli pogon Cibali. Najskuplji igrač ima 40.000 eura neto. Da. Eto, to je koliko znači. Kod nas je nekih 10.000 eura. Bruto, da. Mjesečna plaća za stačionicu. Da, to su zaista ovako neobične relacije. Je, zaista neobična relacija, ali to govori o našem gospodarstvu, odnosno našem gospodarstvu koje jednostavno ne može pratiti to. I svi, i zaista tu su se dečki uklopili, daju sve maksimum za te novce koje igraju, ali mislim da je jedan od osnovnih smjerova Cibali proizvodnje mladih igrača. Oni, imali smo sad situaciju sa mladim igračem Križanovićem koji je u Rijeku transferiran ili nekim prodan u Rijeku i velika pomoć Cibali od 500.000 kuna. Plus bonus 20.000 kuna ako bude igrao. Po nastupu. Tako je. Mislim da je 15 minuta po utakmici. I to je smjer, znači ono što može dati grad, što može dati županija, što možemo sami namaknuti od prodaje igrača i sponzora ugovora i tako dalje, to sve vrti negdje oko 4 milijuna kuna. Sve ostalo treba namaknuti od nekoga. Treba namaknuti i upravo je to sad znači intencija da probamo zaista raditi na tom mladom kadru. Mi imamo široku bazu ovdje u Slavoniji, ne samo u Slavoniji, zna se od uvijek i Bosna i Posavina bila naša baza ovdje. Ko nas je uveo u prvu ligu, 82. Svi znamo, ne moramo ponavljati. Ovi dečki iz Grebnica, iz Johovca i iz Odžaka. Tako da mislim da tu bazu ponovno moramo snažiti, ima tu sigurno dobrih momaka. Imamo na kraju krajeva i plaćenih škola nogometa, što u gradu Vinkovcima i po drugim gradovima i selima, tako da i to je jedna baza koju moramo koristiti. Ali nemamo direktora kluba? Direktora kluba nemamo, ja se nadam da ćemo i to riješiti u skoro vrijeme, jer bez direktora to neće ići. Novog sportskog direktora ne tražimo? Čini mi se sportski, da je novi, sportski je stari. Za sada, kažem, jednostavno ja još nisam uspio ući da napravim jednu dubinsku analizu, ali očekujem da mi svako predstavi svoj program rada, da ja to predstavim također na raznom odboru i da mi zajedno dogovorimo dalje smjerove. Vladimir Balić zaista radi za 0 kuna mjesečno? Ja nisam uvidio da je igdje išto naplatio, niti sam ja išto potpisao i par dana, a tako mi je bivši predsjednik rekao, ja mu vjerujem. Meni se čini da je Vladimir Balić normalan dečko, ja sad ne znam, nakon ove informacije za 0 kuna da radi. Da vam budem iskren, Vladimira Balića znam kroz novine. Ja sam jučer imao priliku sjest sa njim prije utakmice, odnosno kad su dečki imali ručak prije utakmice i malo sam sjeo s njim da vidim svoj smjer, jer od srijede kad sam imenovan za predsjednika Cibalije, Vlado je bio u Splitu i došao, mislim da je došao u petak, tako da nismo ni imali prilike sjesti pa pričati. Samo kratko za kraj, još rekli ste, vrata su svima dobronamjernima u Cibali otvorena. Što je sa, a tražite direktora, što je sa, to je jedna usputna poveznica, Miroslavom Gagrom, još uvijek klubskim uposlenikom, čovjekom koji je dokazani majstor za krizne situacije? Da, Miro Gagro je prije svega moj prijatelj, ja ga znam dugi niz godina i kroz županiju ovdje što djelujem, kroz posao i kroz sport.
Miro Gavro sigurno će imati neki svoj status u Cibali. Danas smo se čuli telefonom, ako bude ovoga sutra malo vremena, sjećemo, porazgovarat ćemo. Naravno da tamo gdje bude najiskoristiviji, tamo ćemo ovoga mu dati prostora, otvoriti. Ovoga, to je ono što i smatram da može da svoj doprinos i da možemo ovoga svi zajedno raditi. Mislim da cijela zajednica mora dati puno više. I ovoga, tu ćemo od radne zajednice pa evo od... naravno, umolio bi navijače isto tako da ima istrpljenja ovoga i da podrže ovu cijelu priču, da odmah ne bude na prvu, iako vrlo vjerojatno ako bude poraz, bit će odmah i ovi loši kritika, ali ne ide ništa preko noći. Vama hvala u svakom slučaju što ste odvojili ovih 20 minuta za gledatelje Vinkovačke televizije i puno sreće u vašem predsjedničkom mandatu. Hvala. A mi ćemo Niski start nastaviti pregledom sportskih aktualnosti iz prošloga vikenda. Slijedi sportski koktel. Rukometaši Spačve stigli su na samo korak od željenog cilja, plasmana u Ligu za prvaka. U 15. kolu Premijer Lige gostovali su u Karlovcu gdje su od istoimenog domaćina bili bolji za pogodak 27-26. Dvije minute prije kraja Spačva je imala 4 razlike, u završnici su domaći krenuli na sve ili barem nešto jer ništa su već imali i umalo su stigli do boda, no ostali su ipak za pogodak prekratki. Najefikasniji kod Spačve Nađ sa 7 pogodaka, a na utakmici Smojver sa 8 pogodaka. U stek jedan promašaj. Vinkovački rukometaši karlovačkom pobjedom probili su se na diobu drugoga mjesta na premijer ligaškoj ljestvici, imaju 4 boda manje od vodeće Dubrave i čak 5 više od petoplasiranog Umaga i šestoplasiranog Zameta, ekipa koje bi eventualno mogle ugroziti njihove ambicije. U 16. kolu Spačva na domaćem parketu dočekuje Goricu, utakmica je to u kojoj vinkovački rukometaši imaju prigodu potvrditi nastup u Ligi za prvaka. Odbojkašice Ena Vukovara poražene su u Zadru u utakmici 3. kola mini lige za plasman u Superligu, ujedno i u četvrtfinale do igravanja za prvaka Hrvatske. Zadarski dvoboj otišao je u 5. set, prethodno Zadranke su 2 puta vodile, a Vukovarke 2 puta stizale. U 5. setu Zadranke su bile bolje za konačnih 3-2. No i osvojeni bod značajno je ostvarenje vukovarskog sastava koji je ostao na vrhu ljestvice s 18 osvojenih bodova koliko imaju i Splitska Brda. Treće plasirana Drenova ima 10, a četvrto plasirani Zadar 8. Dvije prvoplasirane ekipe idu u rang više sljedeće sezone, a u četvrtfinale play-offa ove sezone. Uzvrate li Vukovarke sljedeće srijede, kada je na programu 4. kolo, Zadrankama za ovaj poraz, potvrdit će povratak u društvo najboljih. Prošloga vikenda odigrano je 15. kolo prve Hrvatske lige košarkaša u kojem je momčad Borova ugostila zagrebački Bosko. Ugostila i porazila rezultatom 81-74, čime su vukovarski košarkaši ostvarili super bitnu pobjedu u kontekstu borbe za ostanak u društvu najboljih. Borovo je do trijumfa stiglo zahvaljujući boljem izdanju u drugom poluvremenu utakmice, čiji je najefikasniji igrač bio Boras, koji je u pobjedu domaćina ugradio 26 koševa. Dvoznamenkasti učinak kod Borova je imao i Dino Radoš 20 koševa. Pobjedom protiv Boska, ekipa Borova pobjegla je iz zone ispadanja. Tako je, ja mislim da i u Rudožu možemo tražiti pobjedu sljedeći vikend i mislim da ostajemo u ligi sigurno. Pa iznimno dinamična i zanimljiva utakmica sa niz obrata, nažalost nismo uspjeli izvući pozitivan rezultat za nas. Šta reći, možda malo ne znam da li bi pričao, sad neću pričati o suđenju, ali dobro, više energije i sreće su pokazali, stabilnosti igrači Borova u završnici i nemam šta drugo reći nego čestitati. U Mariboru je održan Slovenija Open, veliki međunarodni G1 turnir u taekwondou koji je okupio 1100 natjecatelja, među njima i 4 članova vinkovačkog Sajnamija. Doris Lukić i Fran Čopčić svoje sudjelovanje na mariborskom događaju završili su već u prvom kolu. Dominik Greifenstein ostvario je plasman između 12. i 15. mjesta, dok se kadet Patrik Sučić probio do finala u kategoriji do 57 kg u kojem je poražen, pa se kući vratio sa srebrom. Sjajan uspjeh, iskrene čestitke.
Na streljani streljačkog društva Vinkovci, a u organizaciji streljačkog kluba Grič 7 iz Vukovara, održano je prvenstvo Vukovarsko-srijemske županije u gađanju serijskom zračnom puškom za juniore i seniore. Naslov prvaka županije kod juniora osvojio je Martin Jozić iz streljačkog društva Vinkovci s tri pogođena kruga više od srebrnog klubskog kolege Matka Čolakovića. Broncu je pak osvojio Ante Amižić, Grič 7. Martin Jozić najbolje je bio i u seniorskoj konkurenciji, drugi je bio Zvonimir Jozić, također član streljačkog društva Vinkovci, a treći Matija Sobol, Grič 7. Kod juniorki prva Darija Jakobovac, druga Paula Frančešević, obje streljačko društvo Vinkovci, a treća Matea Čukoci, Grič 7. Paula Frančešević je na juniorsko srebro nadogradila i seniorsko zlato ispred drugoplasirane Maje Medaković i treće plasirane Renate Sučić, sve tri članice su Vinkovaca. Dodajmo i to da su Martin Jozić i Paula Frančešević ostvarili norme za nastup na prvenstvu Hrvatske u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, a Darija Jakobovac i Matko Čolaković u juniorskoj. I malo po malo priveli smo kraju još jedan niski start. Hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Slijedi Zlatna dolina. Doviđenja do sutra, do Sporture u 20.00.